danas imamo priliku u malom salonu vidjeti međunarodnu izložbu poruke, Messages, koja je dio dvogodišnjeg projekta. Sada bismo mogli već reći četverogodišnjeg radova učenika na temu vizualne poruke, pošalji vizualnu poruku u mediju digitalne fotografije. Izložba je jako kompleksna, sastoji se od 102 učenička rada iz Hrvatske, Slovenije, Portugala, Španjolske, dakle međunarodnog je karaktera. Kolegica Mirjana Tomašević-Dančević, koja je autorica samog projekta, je organizirala osim te izložbe poruke, odnosno osim tog projekta poruke i projekt Radost i bol, te smo se mi odlučili uključiti u ovu temu koja je svima zanimljiva, znači poruke, odnosno digitalna fotografija, vizualni kodovi koji se svakodnevno nam nameću, posebice su zanimljivi mladima, te ih treba usmjeriti na način kako ih oblikovati kroz vizualni govor. Učenici su uvijek iskreni, učenici tu ne lažu, učenici traže motiv koji zaokuplja njihove glave i oni jednostavno daju sebe u taj projekt. Ovdje imamo prilike vidjeti 102 uratka iz raznih zemalja, znači učenici godišta od 12 do 19 godina, a teme su raznolike. Primarni cilj ovog projekta je svakako naučiti učenike kako i na koji način poslati nekom poruku, odnosno kako komunicirati. Zatim je svakako bilo dobro istražiti medij putem koji oni komuniciraju, a najčešće je to danas digitalni medij, što fotografija, što razno razne stranice, Facebook i ostale. I u konačnici je to promocija tog vizualnog govora, odnosno vizualnog jezika, gdje treba staviti naglasak na širenje kreativnosti i širenje komunikacije, dobar dan, putem istog. Izložba ostaje otvorena do 17. svibnja, znači u nedjelju se zatvara, no prije toga imamo razno razna događanja. U četvrtak 14. svibnja u 18 sati učenici, posebice srednjoškolci, imaju priliku odslušati predavanja dvije studentice povijesti umjetnosti sa zanimljivim temama vezanim uz muzeje. A u petak smo pripremili također u 18 sati radionice na temu unutrašnjeg uređenja i stop motion animacije, gdje će se oni uspjeti upoznati sa tim novim medijima i kako kroz njih baratati i kako izraziti svoje neke emocije. Nakon projekta Kako izraziti osjećaj digitalnom fotografijom, krenuli smo u sljedeći projekt 2013. i jedan od rezultata, evo, izložba, znači pošalji vizualnu poruku, ponovo jasno u mediju digitalne fotografije kao suvremeni medij blizak učenicima i mladim ljudima. Htjeli smo istražiti mogućnosti suvremene nastave likovnih predmeta, bilo u osnovnoj školi, bilo u srednjoj, i dati priliku učenicima da se koriste medijem koji nije jako često upotrebljavan u školama, a zapravo im je blizak i omogućava ne samo komunikaciju međusobno, nego i na široj razini međunarodnoj, pa i sa javnim glasilima, ministarstvom, medijima, jer je jednostavno je poslati te poruke u obliku online kataloga dalje.